Jesmo li dobrog raspoloženja? Nikada nećemo zaborav pasti, niti ćemo spomen ikada propasti, nego ćemo u ime živjeti od pokoljenja do pokoljenja. Narodi će proglasiti mudrost njegovu i hvalom će ga slaviti zajednica. Riječ Gospodnja. Revno radio na odgoju mladeži u vjeri i kršćanskom životu. Udjeli nama da ojačan... Svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima. Vi ste sol zemlje, ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Nije više ni zašto, nego da se baci van i da ljudi... Napunjaju ovaj svemir, ovaj svijet. Dragi mladi, dragi kršćanska braćo i sestre, Bog nas neizmjerno nadilazi i privlači svojom ljubavlju koja ispunja svaki dio našega bića. Svaki dio našega bića. Ma vas hoće zapravo Krista. Na svoj suradi. Blaženi Nec osjetio je da ga zove Krista. Kao laik zapustio se da...